Kada je Helen Thomas počinjala izvještavati iz Washingtona prije više od 60 godina, bila je jedna od rijetkih novinarki. To je nije obeshrabrilo. I love history. Volim povijest i znala sam da će biti mnogo prostora da bih mogla da učim. Place where I could always keep learning. Helen Thomas od 1961. godine, kada je predsjednik John Kennedy ušao u Bijelu kuću, izvještava iz rezidencije američkih predsjednika. Well, it was, Taj početak bio je divan. Uz Kennedyjevu administraciju vezivane su velike nade. Mladi ljudi preuzeli su ključne pozicije i imali velike ciljeve. Great goals. Više od 50 godina Helen Thomas je pratila predsjednike, putovala sa mnogima od njih u prekomorske službene posjete. Najupečatljivija je bila posjeta Kini sa Richardom Nixonom 1972. godine. Going to China. Odlazak u Kinu nakon 20 godina potpune praznine u američko-kineskim odnosima bilo je nešto izvanredno. Svaki novinar u Washingtonu želio je putovati i izvještavati. 8 dana smo proveli tamo. Bilo je to otvaranje očiju, a priče su se nudile na svakom koraku. Šta Kinezi jedu, kako izgledaju, šta nose i tako dalje i tako dalje. Helen Thomas poodavno ne putuje sa predsjednicima, ali je svakodnevno na pres briefinzima u Bijeloj kući. Ne ustručava se konfrontacije sa glasnogovornicima. Primjera radi, Dejnom Perino, glasnogovornicom u vrijeme predsjednika Busha. Dovoljno je razumljivo i bez prevoda. Situation is moving. How many more people we kill? Helen, I find it really unfortunate that you use your front row position bestowed upon you by your colleagues to make such statements. Tokom godina Helen Thomas je stekla reputaciju reportera koji se ne ustručava nezgodnih pitanja. Opet primjera radi, detalji iz 2006. godine sa konferencije za novinare tadašnjeg predsjednika Busha. Gospodine predsjedniče, vaša odluka o invaziji na Irak rezultirala je smrću i teškim povredama hiljada Amerikanaca i Iračana. Svaki razlog za takvu odluku, predočen javnosti, pokazalo se da nije bio istinit. Moje pitanje je da li ste zaista željeli ići u ovaj rat? Mislim, uz svo dužno poštovanje vašem pitanju i dugogodišnjem izvještavanju, ja nisam želio taj rat. Didi Meirs, glasnogovornica predsjednika Billa Clintona, o Helen Thomas kaže: ona je neumorna. To je jedna od odlika kojoj se divi. Dan za danom, godinu za godinom, sa svakom novom administracijom bila je uvijek tu, nastojeći saznati i izvijestiti. Helen Thomas priznaje da je njeno neustručavanje imalo cijenu. Mislim da se više predsjednika nije, ne mogu reći da se plašilo, ali nije se željelo baviti mojim pitanjima. Jednostavno, nisu baš bili sretni što me vide. Ali ja sam osjećala da mi, novinari, predstavljamo prosječne Amerikance koji nemaju prilike postavljati pitanja predsjednicima. Helen Thomas ima skoro 90 godina, ali ne pokazuje znake umora. Sada je kolumnistica Hearst Newspapersa, autor je i 5 knjiga. Priznaje da su žene ostvarile velike profesionalne napretke, ali je svjesna da je pred njima još dugačak i težak put. Mislim da je svaka žena u profesiji, koja je u osnovi bila svijet muškarca, postigla jako mnogo. Također mislim da zaposlene žene moraju još mnogo toga ostvariti da bi istinski bile jednake zaposlenim muškarcima. I stoga traži od svojih kolega koji izvještavaju iz Bijele kuće da se ne ustručavaju teških pitanja. Nije uvijek lako pitati nešto zbog čega se upitan i može naljutiti na tebe, ali ja osjećam da je velika privilegija pitati predsjednike i ja ću uvijek pitati. Predsjednici, zaključuje Helen Thomas, mrze teška pitanja, ali ako ništa drugo, moraju ih saslušati.